Svoja prava na ulici tražili bivši radnici Đakovštine. Dane su provodili ispred bivše tvornice u takozvanom vladinom logoru, boreći se za isplatu zaostalih plaća i dugovanja propale tvrtke. Iako su se bivši radnici uspjeli izboriti za svoja potraživanja, otpremnine koje su primili brzo su potrošili i to uglavnom kako bi vratili dugove. Naše otpremnine nisu bile tako velike, cijelu godinu znači ljudi nisu radili, otpremnina nije bila koliko jednogodišnja zarada. Tako da je većini to otišlo na krpanje dugova, rupa u proračunu i tako dalje. 90 plaća, recimo. Tako. To otpremnine radničke su u tom razmjeru se kretale. Krajem prosinca bivši radnici i dioničari osnovali su i udrugu koja je glavni zadatak pomoći svojim članovima. Najveći dio bivših radnika Đakovštine, njih oko 350, naime još su uvijek nezaposleni. Probati nekakve pregovore sa resornim ministarstvima rada, ministarstvom socijalne skrbi, pa čak i ministarstvom branitelja, jer u udruzi je negdje 66 ili 67 branitelja, pa da vidimo da li možemo kakve ustupke imati pri zapošljavanju, ali mi članovi udruge, prosječna starosna dob nam je 51 godina. S tom starosnom dobi smo iskreno nekonkurentna radna snaga na tržištu rada. Udruga je nedavno angažirala i odvjetnički tim iz Zagreba kako bi pravnim putem razriješili preostala pitanja oko vlasništva Đakovštine te dionica propale tvrtke. Tako da, iako je priča oko otpremnina u slučaju Đakovština završena, bivšim radnicima čini se još uvijek predstoji velika pravna bitka.